Drage gledateljice i dragi gledatelji, lijepi vam pozdrav, dobro vam večeri, dobrodošli u programa Mreže TV Zagreb. Na redu je još jedno izdanje emisije 365 dana za vas, emisije koja se bavi tematikom i radom Zagrebačkog holdinga. Prije svega dopustite mi da svim našim gledateljicama čestitam eto njihov dan 8. ožujaka, Međunarodni dan žena, pa tako je moj današnji gost, i članici Uprave Zagrebačkog holdinga, gospođi Danijeli Franić. Lijepi vam pozdrav, dobro nam došli, prije svega eto sretan dan žena vama i djelatnicima djelatnicama Zagrebačkog holdinga. Hvala vam, pozdravljam vaše gledatelje i gledateljice i također im čestitam dan žena, ovaj dan u kojem slavimo sva društvena, ekonomska, znanstvena i sva druga postignuća žena. Kao što smo imali prilike čuti u jednom od na naših prošlih emisija, u upravi holdinga je to 75% djelatnica, odnosno žena zaposlena. Da, e, trenutno nas je znači, četvoro članova uprave u Zagrebačkom holdingu, tri žene i jedan muškarac neko bi čak mogao nas prozvati za spolnu diskriminaciju, ali tijekom razgovora ćemo... U obrnutom smislu, naravno. Ali tijekom razgovora ćemo vidjeti da zapravo smo mi vrlo, vrlo daleko od toga. Što se tiče samih žena, dakle, kakav je omjer žena na ostalim menadžerskim, odnosno rukovodećim pozicijama? A, ja bih ovdje za početak htjela napomenuti i iskrenuti pozornost na nešto što su moje kolegice i kolege vjerojatno u ovim emisijama već znali isticati. Znači, Zagrebački holding kao trgovačko društvo u vlasništvu, 100% vlasništvu jedinice lokalne samouprave grada Zagreba, sastoji se od 14 podružnica, osam povezanih društava i jedne ustanove, što čini se oko 7700 zaposlenih a u postotku, u omjeru žena, je zapravo riječ o 26% žena. No, na rukovodećim upravljačkim pozicijama riječ je o 49% žena i to je zapravo značajan podatak kada... Govorimo o zagrebačkom holdingu kao, kao trgovačkom društvu koje se u biti zapravo najviše bavi komunalnom djelatnošću i tu bih mogla reći zapravo nekakvim tradicionalnim muškim poslovima, pogotovo ukoliko uzmete obzir poslove koji se tiču čistoće zrinjevce ili groblja, da se niko ne uvrijedi, kažem to su muški poslovi, ali 49% žene je upravo u upravljačkoj strukturi. I u tom smislu se zapravo e, nema mjesta govoriti o nekakvoj vertikalnoj segregaciji upravo iz ove brojke koju sam sad ovdje istaknula. Kako ste vi osobno zadovoljni eto tom brojkom? Pa i više nego <laughs> zadovoljna. Mislim, e, kada govorimo o tom jednom fenomenu, on se provlači još iz 80. godina, prošlog stoljeća, takozvanim staklenom stropu. Vjerojatno ste čuli za to. Znači, tim nekakvim imaginarnim... E, granicama dokud žene zapravo mogu napredovati, a obojeni su nekakvim stereotipima, e, diskriminacijama, upravo ova brojka koju sam ovdje navela ukazuje da smo mi već davno probili taj stakleni strop. E, u kontekstu ove teme ja bih samo htjela reći da kada govorimo o nekakvom modernom upravljanju, to je zapravo e, bit svega e, koje se bazira na nekakvim E, strateškim planiranjima, znači utvrđivanju određenih ciljeva i realizaciji tih ciljeva. Dakle, nema mjesta, ne bi trebalo biti mjesta toj e, razlici muško-ženskih e, poslove. U konačnici poslovne uspješnosti bitan je taj rezultat poslovanja, neovisno tome da li je tome doprineo e, muškarac ili žena. Neovisno o spolu, zato jasno možemo reći. A što vi mislite, trebaju li se žene još uvijek e, možda i više dokazivati e, i svoje poslovne sposobnosti od muškaraca? ovisno o kontekstu ovisno o trgovačkom društvu ja ovdje govorim o kontekstu društva u kojem ja radim znači ovdje jednostavno pristupa se svakome jednako i svim se zaposlenicima nudi jednaka mogućnost poslovnog razvoja Nudi li vaša tvrtka o neka rješenja o tome smo također eto nešto na početku samo rekli a kakva rješenja nudi zagrebački holdinga? A, rješenja koja pridonose to ravnoteži između poslovnog i obiteljskog života da. kad e, pa Temeljne politike koje su vezane za zaposlenike trgovačkog društva Zagrebački holding stipulirane su temeljnim kolektivnim ugovorom Zagrebačkog holdinga i neke mjere koje zapravo e, idu s ciljem e, približavanja tog privatnog i poslovnog dijela života, a koje nisu nužno opisane u samom zakonu o radu, su neke koje ću ja tu pobrojati. Znači, mi smo u zadnjem kolektivnom ugovoru koji smo sklopili sa sindikatima uspjeli dogovoriti recimo pravo radnik, radnika na jedan dan plaćenog dopusta prilikom recimo polaska djeteta u prvi razred osnovne škole ili povećanje broja plaćenog dopusta s pet na deset dana prilikom rođenja djeteta. Još je tu niz drugih pogodnosti koje proizlaze iz kolektivnog ugovora. A kao bitnu referencu bi još navela i Manforce Company Standard. Evo možemo se pohvaliti da smo tisuće 2019. godine nositelji tog standarda, to je znači jedan standard gdje zapravo Zagrebački Holding stoji uz bok onim poslodavcima koji svoje politike unapređuju u to onoj domeni koje se tiču te obiteljske odgovornosti i ovaj rodne osještenosti i jednakosti što se tiče dakle samog zagrebačkog holdinga kao što ste rekli itekako puno pomažete u usklađivanju privatnog i poslovnog života mogli bismo reći da trudimo se koliko se može u okvirima zakona i ukoliko to zapravo evo samo društvo dopušta jer možemo također slobodno reći da i ženama ponekad i puno teže s obzirom, a, ne samo da moraju uskladiti a privatno i poslovno, uskladiti karijeru sa a, majčinstvom, tako da definitivno tu ponekad je e, svakako, svakako, mislim da će se većina žena u nekakvoj upravljačkoj strukturi složi, složiti sa mnom da je veliki izazov, zapravo ako počnemo pričati o izazovima, sam izazov jest zapravo jedan normalni dio poslovnog razvoja, ali i glavni pokretač nekakvih razvoja. Da bismo nešto radili, moramo imati nekakav motiv, nekakav razlog zašto to radimo. Um, u kontekstu evo današnje misije i same predrasude su zapravo izazovi na kraju krajeva i to neovisno o spolne predrasudi o može ona biti i o vezano za dob o vezano za obrazovanje za porijeklo i tako um, dalje ovo što ste napomenuli znači jedan od izazova usklađivanja tog privatnog i e, poslovnog dijela života mislim da je veliki problem svih zaposlenih ne znači samo žena i ne samo upravljačke strukture. Ali je činjenica da što ste više izloženi u toj hjerarhiji upravljačkih funkcije, da je i sama odgovornost veća i samim tim i u najmanju ruku vremenski angažman. I evo što sam rekla, znači e, mislim da će se žene složiti da je tu s, e, nužno i iznimno potrebna e, ta obiteljska podrška da bi zapravo sve to ostalo e, da biste imali u kući na kraju kraju nakon tog cijelodnevnog e, boravka na poslu jer radno vrijeme više danas ne traje 8 sati, ono traje puno dulje. Pričisti su sve veći i e, što se tiče nekih najvećih izazova s kojima se konkretno susrećemo, osobno e, najveći izazov je zapravo upravljati u velikim u vremenima velikih promjena. Sad te promjene jasno mogu biti obojane određenim kontekstima, društvenom, ekonomskim, gospodarskim, zdravstvenim, na kraju krajeva. Evo, će zadnji godinu danas smo pritisnuti koronom i moramo se prilagoditi za poslovanju u tim okolnostima, tehnološkim, stalno govorimo o nekakvim digitalnim ovim, transformacijama društva. E, i nema tu nikakve, kako bi rekli, e, panaceje ili recepta na koji način se prilagodi tomu. Zapravo svako zauzima e, svoj put kako će to rješavati. Jasno, ponekada se treba ići u korak sa tehnologijom, ali i dodatnom edukacijom zaposlenika. Upravo to. Slučaju. To je nešto što bih ja u svakom slučaju, mislim osobno i sama radim na tome, ali to je evo i poruka svim e, neovisno o spolu, ali kak je danas evo dan žena, svim ženama ulagati u to cijelo obrazovanje, ulagati u svoj profesionalni i osobni razvoj, jer mislim da je to jedan važan segment u kontekstu kada se zapravo sve ogoli, to je zapravo jedino jamstvo na kom počivaju zapravo nekakvi zdravi temelji poslovne, poslovnog i osobnog razvoja. Eto, sami ste spomenuli, nažalost, i ove pošesti sa kojima smo suočeni. Bili smo suočeni, suočeni smo i ko do kada ćemo biti, nademo se, nećemo biti još dugo vremena. To je ta pandemija koronavirusa, da. znači što definitivno otežava posao i jedno je tako, pogotovo tako velikoj tvrci kao što je Zagrebački holding. Je, mi smo tu doista i po tom pitanju pokušali koliko je to jasno moguće, ali uskladili smo sa našim sindikatima početkom 2020. godine kada je ta pandemija zapravo se zahuktala e, sklopili smo jedan sporazum gdje smo pokušali zapravo e, pomoći na neki način održavanju zdravlja naših zaposlenika e, neki od bitnih stavki tog sporazuma jest da smo znači e, zaposlenicima u, koji spadaju u rizičnu skupinu znači koji su stariji od 60 godina ili su krizni, e, bolest, e, kritični bolesnici odnosno onim zaposlenicima koji čuvaju djecu ili imaju na skrbi roditelje starije dobi. Omogućili smo im rad od kuće, odnosno 10 dana plaćenog dopusta. S obzirom na broj zaposlenika, sami ste rekli, to je jedna velika tvrtka, ali epidemiološka situacija je ipak više manje dosta pozitivna u Zagrebačkom holdingu, tako da ste se vjerojatno i dobro organizirali i ako tako mogu reći, dobro se i nosite sa eto pandemijom. Pa evo, teško je to govoriti pro domosuo, što bi se reklo, to će javnost najbolje ocijeniti. Eto, čuli smo, dakle, gospođo Franić, kakva je trenutna situacija što se tiče Zagrebačkog holdinga po pitanju žena koje su zaposlene. 49% je zaista jedna lijepa i velika brojka. Želimo vam u budućnosti da bude još više i više sposobnih žena također u samome Zagrebačkom holdingu. Hvala vam lijepo na gostovanju u našoj emisiji i puno sreće u budućnosti i još jednom sretan dan žena. Hvala vam i hvala na pozivu. A također i hvala lijepo i vama, drage gledateljice, dragi gledatelji što ste bili uz nas. Novo druženje vezano uz emisiju 365 dana za vas. Zakazujemo istome terminu za točno tjedan dana. Ostanite dalje uz program Mreže TV Zagreb. Lijepi pozdrav!